tražilo tvoju sliku šabatu mora, tvoj osmijeh u glasu tišine. Jutro sam poprskan svijetom tražio u pjeni neiskazanu nježnost. Jutros na peronu nije bilo nas. Tišina se zavukla u bor očekivanja. Ni s Bogom nisam ti mogao reći u sjaju njeme dobrodošlice. Nebo je odjekivalo jekom vapaja posljednjeg vagona, utisalo tugom kroz pukutinu ljetnog umornog lica. Suzom tužne trepavice na izvoru bezdane samoće. Nepomično sam gledao u plavi beskraj i vidio tvoj glas u njedrima izlazećeg sunca. I sve je odisalo tugom prelomljenog pogleda. Govor osamljenosti u beskraju vječnog lutanja izmicao je u dalinama bez pomoći. Tvoj lik u dubini pogleda zastao zauvijek kao ovo svjetlo neukašenog sjećanja diše pored mene opijen nektarom vječnosti. I zauvijek traje tvoja ruka na vidiku ganuća maše bez oslonca. Jesenje kiše znaju moć vremena. Znam, težak kao svod nebeski san me kuši i neka dubina koja nema kraja na tijelom vrtlog gusto straha drhti. O, kako kida dušu taj san, ko taj java. U meni buhne stara čežnja, tvoja slika i srce hladno napivrelom tugom. Gdje su one ljetne svijetle brazde? Pozobale što su davne stope, umorne korake. Taj san me budi, al kraj mene prođe ko moćno krilo ptice, silnog vjetra šapat, i vidim ono sutra što mi vi zamuti, crno sunce usred neprolaznih staza. Nek stopone sad prekrije tama i brizne oblak suzom uspomene. Ja ne znam gdje će vječna gorit vatra, niti iz pepela niknut cvijeće zaborava.
nisam odlazio odlazeći, ostavljao ne vraćajući se. Bio sam uz tebe od uvijek. To što se nismo sreli ranije, nismo krivi. Jesen je zakasnilo traženje ljeta. Na vrijeme nismo pronašli stazu naših lutanja. Skupa nismo napupali, procvjetali. Što smo sve trebali, a nismo u ovom neuhvatljivom vremenu. Što sve pamti oko zamučeno. Kakav je unutarnji okus naših misli, tko sniva u zavrljenom šutnjom nevinog sna. I čemu se čudne riječi čuju u njemim odazivima tišine. Zašto je sve drugačije u istosti? Tajim u sebi sebe, utapam u vlastitu krv na domaku pobjegle riječi i čujem prvi put posljednji trhtaj nabujalih voda u mojoj zjeni. Odjednom i zauvijek. Zaboravio sam šum mladosti, govor u vjetru beskućnika, iskrivao pod oštrim sjećivom nenaviklih riječi. Pod svojim koracima čujem hod iza sebe, prazan ozvuk slijepih ulica. Hvatam noćne riječi u klijetku zaborava i kradem osmijeh bijeloj tajni mjesečine ispod zvijezda. I što ostaje pod oblakom uspomena, reci da nije bilo uzaludno. Zar noć remeti korak putnog sna? Teško čekati neočekivanost.
tvoja vrata otvorena tražim, poput topljenika bez imena i nade. Čekaj još koju noć, prvi mraz, i moja će jesen zacijeliti u njemim očima spomenika. I noćima neće biti kraja, i samo riječ, oblak i sunce ostati će iznad potonule jave zauvijek. Odjek koraka bez kraja pratit će svod, nevidljiv put bez kraja do nepovrata. Lanci gustog plamena u zrcalu misli polomljenog sjećanja cvatu uzalud. Nevin glas daljine na rubu tišine, kraj pepela briše zaborav, čuva tajnu. Kome reći da vječnost nema granice? Thank you.
pusti pismo. Ako me u jednoj noći dobavit ne budeš mogla i bude ti se parilo da je oblak kapju mola, sedi, da uvijek sa menom sidiš, gore, slivu bandu, pinko niže, di se miša jogo s buron, gropi, di su tišine. Pokri nebom naša lita, znam da doli čuli zima, pusti naglas jauk gori, s oblaka će kapja poteć, niz umorne tvoje joči. U mislima, budi tamo, di smo krali to jure, moćeš ti to, ti će znat, fermat, nemoj kapju slica, nemoj se škivavat, sve dat, sav neba, kad ti rečen, za kišon ću ja padat, a u svojim ćeš očima, mojom suzon, ti zaplakat. I nemoj se jidit na me, ča životu bi mi priša, slušaj pismo, nek nam bol umine, če je glasna kada je najtišija, nek se vrti vazda iz početka, uvijek dojdi di se cidi dan, pa je molaj di klekneš pred ame, tamo di su isti noć i dan. Može li boljeti više bilo koja rana od rane bez krvi riječima zadana? Tihi jecaj može biti bolniji od vriska, na blagom licu vidjet osmi korak, kad u duši pustoš kolišće pada, a odjek glasne boli proti tihi korak. O, zašto su riječi krvi otrovane? Zašto bole više i to su manje lašne? I zašto u srcu prepunom te skobe sve pesane noći u smrt javu vode? Kad u zbilji klonemo pred vratima smrti, u nama se riječi prošle ko vreteno vrte, i u trenu tome kad nas vječno zove riječi one teške zadnji put zapole. Slušaj šapat vjetra vječnog lutolice, skini masku bola, pruži bljedo lice, na njemu će usne kapnu topla rosa, hladno tijelo grijati riječi ljubavi oprosta.
love you with all my heart, mon amour, je t'aime. Ne me quitte pas. Stay with me forever, mon amour. Io te amo con tutto il mio cuore, my love. Ne me quitte pas. Ne me quitte pas. I am very happy with you, mon amour. In my heart, I have so love for you, mon amour. Oh, how much I love you, mon amour, mon amour. You are my destiny, my heart, my spirit, my life, amore mio, my love, mon amour. Je t'aime, je t'aime. Give me your smile, give me your tears, give me your heart, give me your love, amore mio, my love, mon amour. Oh God, how much I love you.